7. rujna 2001. godine dobili smo službenu potvrdu da je kaštelanski crljenak u biti američki čuveni cifandel. Taj dan obilježava se kao pronalazak crljenka kaštelanskog, iako on postoji ovdje tisućljećima. I ove godine skromno, ali lijepo proslavili smo taj jubilej. Pa jesmo, evo, lijepo je da vi znate koji je to datum. Mi do sada u Kaštelima nekako smo dvojili oko tog datuma, a paralelno s time smo i osvijestili potrebu da se spominjemo tog datuma, pa smo ovom prigodom ove godine odlučili napraviti i ustanoviti dan crljenka na taj dan i na taj dan napraviti zdravicu na mjestu gdje je to otkriće napravljeno, u vinogradu Ivice Radunića. A onda smo, kao što ste vidjeli, da ne bi samo bili tamo, mi smo večer prije napravili jedno druženje svih vinara koji proizvode crljenak. Napravili smo kušanje vina od crljenka kaštelanskog koji se proizvodi samo u Kaštelima. Znači samo naši proizvođači, i to smo napravili kroz jednu večer crljenak pod zvijezdama u Marini Kaštela, koja je evo sinoć priređena i vrlo je bila uspješna. Ono drugo što je nama važno ovom prigodom, da smo rekli, ponovit ću, osvijestili i grad Kaštela i turistička zajednica i vinari i svi zajedno u Kaštelima smo osvijestili potrebu da još više promoviramo priču o crljenku. U ovih 19 godina puno toga se naučilo o kaštelanskom crljenku, puno vinograda se posadilo, vina su vrhunska, ali ono što je najvažnije, radi se i na infrastrukturi, radi se na brendiranju. Dio cijele priče o brendiranju je i ovaj dan crljenka. Znači, ponavljam, mi smo osvijestili svi zajedno, cijela zajednica, da trebamo jače ići u priču predstavljanja i jačanja prepoznatljivosti crljenka, samim time i Kaštela, i nadam se da ćemo u tome svi zajedno uspjeti. Jedna od ideja je i ulica kaštelanskog crljenka koja bi se protezala kroz svih 7 Kaštela. Pa je, to vaši gledatelji, mi svi skupa već znamo, već 4-5 godina vučemo tu ideju. Kreativne ulice, ulice kaštelanskog crljenka, mi ćemo širiti tu priču i dalje. Mi ćemo staviti da je to cijeli zaljev od crljenka i povezat ćemo se sa našim vinarima u Americi i u Novom Zelandu. Napravit ćemo jednu svjetsku priču. Upravo ovdje u ovom vinogradu u Kaštel Novom prije 19 godina otkriven je crljenak kaštelanski, to jest cifandel. Kako je to izgledalo? Kako uopće došlo do tog otkrića i to upravo u vašem vinogradu? Pa prije 20 godina i nešto prije, Amerikanci su svoje jedno od najjačih vina, crnih, najpoznatijih, Zinfandel, teli proglasiti autohtonom sortom. Oni su znali da je to došlo iz Europe, međutim nisu znali točno zemlju, porijeklo, točno podneblje, odakle je to išlo. I počeli su istraživati. Na inicijativu našeg vinara Miljenka Grgića, u suradnji s Agronomskim fakultetom u Zagrebu, krenulo se u istraživanje starih nasada u pronalasku i tog vrste, znači Zinfandela, ili kako se već zvalo, tada se nepoznanica bila. Profesori Maletić i Pejić i sa svojim suradnicima iz Zagreba došli su u Kaštela, poznavajući Antu Vuletina, predsjednika tada direktora Kaštela Kop zadruge. Oni su došli u vinograde stare nasade da tražu to, jer u stari nasadin se to moglo pronaći. Mislili su da se može pronaći. I došli su u ovaj vinograd i tada su pronašli nešto da ih je zainteresiralo, da je to strašno slično. Prvi uzorci nisu, pokazali su da je i da nije, jer su se izmiješali listići i od loze što su uzeli uzorke. I onda se čekalo sljedeće proljeće da ponovo izađu, niknu novi listići, mladi, i onda se sve to pratilo. Uzeli su se uzorci. Naši su radili u Zagrebu isto to i valjda su došli do tog zaključka da je to moglo biti to. Međutim, držalo se ništa zdravo za gotovo, dok su uzorci išli u Ameriku na sveučilište Davis, tamo je profesorica Carol Meredith i naše gore list tada na studiju Jaseka Piljac su radile na tome i potvrđeno je. Tako da je 7.9. je potvrđeno, ta je zvala Carol profesorica, zvala Edija Maletića. Tih dan je njemu dvostruka sreća bila, on je istraživa to, tog dana je njegov rođendan i baš na njegov rođendan iz Amerike javeno kaže imamo ga, kaže to je
naš Zinfandel ili u stvari vaš, kaže kako se zove ovo ono i to je išlo, izašlo tada pod, kako smo ga mi zvali, ovdje crljenak kaštelanski. I od onda uzgajate upravo taj kaštelanski crljenak. Mi smo sada u jednom takvom vinogradu, imate ih još nekoliko, kao što je još mnogo vinara ovdje u Kaštelima je krenilo u uzgoj. I što je najbolje od svega, odmah ste dobili vrhunska vina. Ja sam odmah do otkrića sljedeće godine na ovom nasadu, na ovom zapadnije, posadio sam podlogu i onda mi je moj ujac Antiša i još neki ljudi koji su navrtači bili, oni su s onih 8 trsova iz mog vinograda odmah navrnuli, znači to je originala nije 220 trsova je tako novo, ali posadio sam prije 8 godina novi vinograd u predelju Bijači, Kaštešta Filiću, posadio sam 1100 loza crljenka i gajim to, održavam ove stare nasade, ima tu nešto i plavca malog, ali crljenak je glavni. Svake godine otkad je u prometu, on je vrhunski, dobije do nagrade, tako da inače, a i svi drugi koji su posadili u Kaštelima, znači svi vinogradari, vinari u Kaštelima, crljenak kaštelanski imaju rješenje da su vrhunska vina. Znači da ima potencijal i da svi dobro radimo. Sljedeća godina, veliki jubilej, 20 godina od otkrića kaštelanskog crljenka, da čujemo što nas to čeka, a čeka nas velika fešta i veliko obilježavanje. Pa evo, čeka nas ta dugo očekivana svjetska fešta od crljenka kaštelanskog, koja će biti samo jedan od događanja kroz tu godinu crljenka. Znači, cijela godina će se prožimati sa pričom o crljenku. Krenit ćemo sa time da za tu godinu pripremimo priču o junaku, koja se tako u stručnim krugovima zove, a to je u stvari priča o kaštelanskom crljenku koji je u neka vremena, koja su vjerojatno bila bremenita, otišao odavde, otišao po svijetu, bio je u Beču, u Italiji, u Kaliforniji, gdje sve nije bio i ove 2001. godine vratio se u svoju postojbinu i svi smo zadovoljni što se on tu vratio. Imamo sada cijelu jednu priču i želimo cijeli taj njegov krug ispričati gdje je sve bio, što je radio i kako nam se vratio. Pa osim priče o crljenku, čeka nas i projekt Spomen ploča za vinare naše u Americi i ove ovdje. To je ideja samih američkih vinara koji su tražili od nas da napravimo jednu ulicu vezanu za crljenak, da stavimo nekakve spomen ploče na njihovo postojanje i da osmislimo muzej od crljenka, što ćemo isto sljedeće godine osmisliti. Da li ćemo ga urediti, nećemo, ali ćemo osmisliti ideju i sa njom ćemo krenuti naprijed. Isto tako krenit ćemo sa zaštitom ili oznake porijekla ili vinogorja, ali nešto moramo zaštititi, moramo dati snagu ovom našem kaštelanskom crljenku i njegovom brendu. Radit ćemo u sklopu Dana crljenka svake godine, radit ćemo jedan godišnji simpozij na temu o kaštelanskom crljenku, pa ćemo govoriti o tome kako se on uzgaja, kako se radi u vinogradu, kako se radi vino, sve će to iskustva prenijeti ovi jedni ljudi između sebe. Isto tako govorit ćemo o tome kako turistički valorizirati priču o crljenku i sve ostale stvari koje su vezane za kaštelanski crljenak. Ideja nam je da ustanovimo jednu oznaku Zin friendly, znači friendly, oni svi oni koji su friendly sa pričom o kaštelanskom crljenku dobit će takvu neku oznaku. Napravit ćemo sajam crljenak i rođaci. Znači, svi srodni rođaci kaštelanskog crljenka bit će predstavljeni na tom sajmu. Dan otvorenih konoba, izlet po tim konobama i tako. Bit će pregršt događanja u toj našoj 20. godini od otkrića kaštelanskog crljenka. Znači, možemo onako s punim pravom reći da 2021. godina će biti godina crljenka kaštelanskog i ovdje u Kaštelima će se itekako lijepo obilježiti. Pa zasigurno, potvrda da smo to sve skupa mi, ponovit ću, osvijestili i vinari i grad Kaštela i turistička zajednica i svi koji se oko toga gibaju, svi koji koriste tu priču o crljenku, osvijestili smo potrebu i mi ćemo to napraviti na jedan vrlo kvalitetan način kao što uvijek i radimo.